kategoriji najuspješnija hrvatska sportašica nominirane su Barbara Matić, judo, brončana medalja na svjetskom i europskom prvenstvu u kategoriji do 70 kg. Lena Stojković, taekwondo, svjetska prvakinja u kategoriji do 46 kg. Lucija Bilobrg, kickboxing, svjetska prvakinja u disciplini K1 preko 70 kg. Ana Stojanović, kickboxing, svjetska prvakinja u disciplini full kontakt do 65 kg. Nadina Biljanović, jiu-jitsu, svjetska prvakinja u kategoriji preko 70 kg. Odlukom Vijeća Hrvatskog olimpijskog odbora najuspješnije hrvatske sportašice u 2023. godini su ravnopravno Barbara Matić, judo i Lena Stojković, taekwondo. Nagrade im predaje ministrica turizma i sporta gospođa Nikolina Brnjac. Barbara i Lena i prošle su godine stajale na ovoj pozornici, a nisku uspjeha nisu prekinule ni u 23. Lena je na svjetskom prvenstvu u taekwondou u Baku osvojila zlatnu medalju u kategoriji do 46 kg. 2 svjetska i 2 europska zlata, zlato na europskim igrama. Splitski taekwondo klub Marijan nastavlja pripremati velike prvakinje. Osvajačica prvog svjetskog zlata za hrvatski judo, članica splitskih Pujanki Barbara Matić, ovu godinu završava s 2 bronce u kategoriji do 70 kg na europskom prvenstvu u Montpellieru te na svjetskom u Dohi. Zaustavljena je na putu do zlata, ali s oba se natjecanja vratila s brončanim odličjima. Možete zapljeskati, dakle. Bronce vrijede pljeska također. Barbara, i prošle godine bile ste ovdje na pozornici, tad još uz Sandru Perković. Potvrda rezultata, ponovno sjajan rezultat u nizu, ne može to biti nikako slučajno. Pa evo, mislim da je ovo druga godina za redom i da je to dokaz da se dobro radi. Ovim putem bih htjela i Leni čestitati i zahvaliti se Hrvatskom olimpijskom odboru na ovoj nagradi. Ovo mi je prva godina da sam uspjela spojiti i svjetsku i europsku medalju, tako da je to stvarno meni velik rezultat. I eto, nadam se da će biti uspješna i nova 2024. Vjerujem da su misli usmjerene ka Parizu. Pa naravno, to je glavni cilj olimpijske igre. Fali još ta olimpijska medalja meni i hrvatskom judu, tako da eto, nadamo se da ćemo imati do godine. Nekako vjerujemo da će to tebi poći za rukom. Hvala ti. Lena, molim vas, pljesak naravno. Lena, postoje običaj vidjeti to ovdje na pozornici. Par riječi o protekloj godini i onome što dolazi. Hvala, evo prije svega bi ja voljela čestitati Barbari. Ponosna sam evo što sam drugu godinu za redom na ovoj pozornici i drago mi je da sam uspjela povezati tih 5 uzastopnih zlata na svjetskim i europskim natjecanjima. Naravno, na tome bi se voljela zahvaliti mom klubu, taekwondo klubu Marijan, koji je uvijek uz mene. Iako je ovo individualni sport, mi smo u stvari jedna obitelj i sama ne bih uspjela doći do svih ovih uspjeha. Eto, žao mi je što moj trener Veljko Laura večeras nije ovdje sa mnom. Njemu se isto posebno zahvaljujem i nadam se da smo spremni napast sljedeću godinu jako. Puno hvala, molim vas još jedan veliki pljesak za najbolje sportašice Hrvatske. Barbara Matić i Lena Stojković, jake ženske snage iz Splita. A mi